Idemo probati najljučiji čips na svijetu. Mali spas, sretno mi bilo. Jel ovo realno? Na čipsu piše RIP. Dobio sam rukavicu za čips. Ti nećeš biti blizu ovoga. Ne zaboravi bacit follow. Kako je ljudi. Proplako sam cijeli. A kako peče? Divno. Aj, kako je ljudi. Vjerujte mi, nemojte ovo nikad probati.